Pozdrav draga Raja, dobrodošli na Level Up Tabatu. Prve dvije vježbe današnje Tabate su 1. Skok iz čučnja, paralelno raskoračni stav, noge su u liniji. Polučučan, malo je straznica iznad nivoa koljena, jump, skok, ja nešto na engleskom, skok. Ono što je bitno jeste kada idete u doskok, da propadnete, da amortizujete taj doskok, nego da dočekujete se na ravne noge. Osjetit ćete naravno mliječnu kiselinu kako ide u noge, ali to je sasvim normalna pojava. Vježba broj 2 nakon toga će biti plank životinjski žaba. Dlanovi u liniji sa ramenima, raširite prste na rukama, podignete koljena i zadržite se u tom položaju. To će biti prve dvije vježbe, naravno već ste upoznati, 20 sekundi jedna, 20 druga, 8 krugova za redom, pauza, drugi set vježbi, pauza, treći set vježbi. Krećemo za 3, 2, 1, jump, 1. Ovo što ja radim rukama je u stvari motorički i s aspekta koordinacije dobro, jer mi održava leđa ravna pri skoku, a pri doskoku leđa ravna jer stavljam kao koljena, tu je laktove između koljena. Taj. Idemo u položaj žabe, dlanovi u liniji sa ramenima. 3, 2, 1. Pratite ritam mjuzije, svakako. Koljena su nisko od poda. Ako želite opteretiti ramena dodatno, nagnijete tijelo prema naprijed ili vratite nazad. Obrati pažnju na donji dio kičme, veoma bitno. 3, 2, 1. Idemo druga. Pripremamo se. Ponovo. Paralelno raskoračni, to je ovaj. 3, 2, jump. Doskok, ne morate previše u zrak skakati. Tek toliko da odvojite noge od poda. Još 10. Ispušete kad idete u skok. Time. Idemo u žabu. Evo ovo će biti već pola puta. Raširi prste na rukama, napravi kičmu, kreni sad. Ovdje uravnotežiš disanje. Volio bih i ja to, ali moram da vam pričam, da vas motiviram. Osjetit ćete veliki pritisak i na noge ovdje. Ovo je bukvalno vježba 5 u 1. Noge, stomak, ruke, sve. Time. Idemo odmah na drugi dio. Pripremim se, pola smo odradili. Za 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, eto, 24 skoka. To je okej, u smislu, ti ako možeš ti skoči i više, frekventnije, kreni žabu sad, no, svakako vam stalno govorim da u slučaju da ne možete, stanite, odmorite se, pa nastavite. Drži, 10 sekundi. Imamo još jednom skok čučanj poslije ovoga. Možete umjesto skok čučnja ubaciti samo čučanj. Time. Idemo još jednom, zapamti, leđa ravna. Gledaj tu, blago, blagi čučanj, kreni sad. Samo skačeš, ruke nazad. Možete vidjeti ruke u drugom pravcu. Ja govorim samo onako kako će vam biti lakše izvoditi vježbu. Time. Posljednja nakon ovoga pauza minutu koju ću iskoristiti da vam objasnim vježbe. Kreni. Ustabili disanje. High intensity interval training. Tabata. Uz muziku, super. Ide motivacija. Odradite maksimalno 15 minuta, imate super trening. 3, 2, 1, time. Sljedeće dvije vježbe, posmatraj. Druga će biti malo tehnički kompleksna, pa
pa ću je lijepo objasniti. Vježba broj 1. Stanite u iskorak. Suprotna ruka, suprotna noga, to je, reći ću, prirodni oblik kretanja. I radiš. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. S obzirom da je neparan broj, svaki put ćete ići na neparan broj dole. 3. I imat ćete da radi jednom desna, jednom lijeva noga. Vježba broj 2. Položaj žabe je isti kao malo prije. Jel? Jedina stvar što ćemo sad raditi, malo je vježba, reći, zahtjevna s aspekta koordinacije, ali je možete i uvježbati. Podignite se, suprotna ruka, suprotna noga. Ponovo. Još. Još. Znači, iz ovog ugla posmatraj, suprotna ruka, suprotna noga, kao da ćete sjesti. Ono što ne treba da radite jeste da gurate noge ka natrag, nego da stalno budu u ovom dijelu. Pripremite se, odmorite naravno, još par sekundi i krećemo. Pripremite se, krećemo za 3, 2, 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Leđa ravna, oba, 2, 3. Leđa ravna kad idete dole. 3, 1, 2, 3. Potkoljenica, nadkoljenica, 90 stepeni. Ako ne možete da radite u 1, 2, 3. Time. Ako ne možete da radite, ako vam je problem, radite samo iskorake. Krećemo na break dance. Ruke u liniji sa ramenima. Kreni sad. Dlano u liniji sa ramenima. Tu. Nemoj da žuriš. Ovdje sjedi. Otvori rame. Odlična vježba za i mobilnost, i koordinaciju, i definitivno za kondiciju. Idemo gore. Znači, ako vam teško ide propadanje, zbog nejakosti radite samo 3 skoka. Kreni. Znači, samo radi ovo. Evo, to je okej. Okay. To je okej. Okay. Ako možeš, idi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ubi noge oba. 3. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Break dance. Nabijamo ritam. Odavdje ću sad raditi. Zapamti, ne mići previše noge nazad. Kreni. Ispušiš kad noga ide vani. Noge su blizu, vidi. Stojim ti tu. Radim s tobom da bi vi radili pravilno. 5 sekundi. Ajmo još malo. Time. Ako ti ne ide break dance, zamijeni s vježbom koja ti odgovara. Možda jumping jack. Kreni. Sad. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. Samo radi. Ili, šta smo rekli, najizmjeničnije skokove. Evo, to ti je isto odlučno. Hajmo još malo. 2, 1. Time. Hajmo na breakdance dole. Sad ću iz drugog ugla raditi. Da vidite. Hajmo odavde. 3, 2, go! Ajmo. Idemo. Ispušiš kad ruke idu na stranu. Deset sekundi. Noge na stranu, ruke na stranu, ti ispušiš. Udahneš. Još 3 sekunde. Time. Ajmo gore, posljednji put skokovi. Pa i posljednje dvije vježbe za trening. Kreni sad. Dole. Gledaj leđa ravni. Gledaj leđa, a gledaj koljena. Kad kažem 90, mislim na ovo. Vidi, tu. Ajmo. Dole još 3 sekunde. 2, 1. Ajmo dole breakdance, još jedan.
onda idemo na pauzu, naravno i dvije nove vježbe. Krijeni sad. Ajmo. Samo radiš. Mašeš 10 sekundi. Ispužiš nogu, nemoj da dodiruje pod. Time. Minuta pauze, minuta odmora. Pustit ću vas da se odmorite, napijete vode, objašnjavam sljedeće dvije vježbe. Odmorili ste se, krećemo sa posljednje dvije vježbe na današnjem treningu. Vježba broj 1, jumping jack, mala advanced varijanta iz čučnja. Ima odličan akcenat, znači na noge, a naravno i kardio je karakter. Znači, stojimo u polu čučnju. Znači, širiš ruke, širiš noge i svaki put ideš u taj polu čučanj, a ispravljaš noge gore. Ne trebate ići preduboko, nego samo da napravite da težište tijela ide malo prema dole. To će biti vježba broj 1. Vježba broj 2, raširit ćete više noge, savit se u koljenima i radimo niski skip, ali uz krijetanje. Idemo naprijed, idemo nazad. Evo iz drugog ugla, idemo naprijed, idemo nazad. To će biti vježba broj 1. Moram priznati da su u ovom slučaju oba dvije vježbe veoma dinamične i da će srčana frekvencija sigurno da bude up. Srce će da pumpa i da radi. Zapamtite, vježba broj 1, jumping jack iz čučnja, polučučnja, vježba broj 2, niski skip uz krijetanje. Kompenzacijska vježba za vježbu broj 1 bi bio klasični jumping jack, a za vježbu broj 2 kompenzacijska vježba ne postoji, nego je radite. Ajmo, pripremim se na moj znak. 3, 2, 1, kreni. Ajmo. Svaki put ispušiš kad su ruke gore. Svaki put ispuši. Znači, blagi polučučan, evo iz drugog ugla, leđa ravna. Time. Olabavio tresim, vidjet ćete sada kako boli noge od skipa. Svakako da ga možete raditi u mjestu, kreni sad. Znači, krećeš se. Ova vježba je super poznata i u košarci i u američkom nogometu, odlična za noge. Ja ovo zovim za vas, djevojke, ubicom celulita, jer gore je noge. Ubica celulita, pravi oni koji imaju problema sa tim. 3, 2, 1, time. Olabave tresi. Znači, ne zaboravite da sam vam dao šansu da jumping jack čučnja zamijenite klasičnim jumping jackom. Kreni sad. Hajmo. Nađi sebi svoj ritam. Već su dva seta vježbi za nas. Nije lagano, ali to jeste bit ovog treninga. Tabate da ne bude lagano. Da je lagano, onda ne bi trenirali uz njega. 3, 2, 1, time. I možeš u mjestu raditi niski skip. Ajmo, 3, 2, 1, krijec. Ovdje, i ako radiš brže, i ako radiš sporije, ništa ti neće puno olakšat, svakako će da gori noge. Ono što ja volim da kombinujem ove dvije vježbe, jer kod vježbe broj 1 radi dosta kvadricepsi, a kod vježbe broj 2 listovi, ubiše listovi. Naravno i kvadricepsi, time. Pola puta, ajmo još. Mjuza, mjuza. Idemo još. 3, 2, 1, go. Ne zaborav, gore ispušiš. E, samo kad bi ja mogao da dišim, a ne da s vama pričam, bilo bi mi puno bolje. Ali ovako mi je dobro. Hajmo još 5 sekundi. Kad ja radim, možete i vi. Hajmo. Hajmo još. To. Ide šesta. Poslije ovoga ova, pa još dvije gotovo. 3, 2, 1, go. Hajmo, drži to. Gibaj, gibaj. Vidje ovo. Naprijed. Nazad. Težište tijela malo prenesi prema naprijed. Još je teže da budi. Naravno da ti možeš se uspraviti. Hajmo još. Nisko, još malo. Gori. Time. Jumping jack. Posljednji put jumping jack.
Let's go guys, let's go girls. 3, 2, 1, go. Ajmo sad ovo mangupski odrati, idemo. Ajmo, nema stajanja. Još 10 sekundi. 3 seta vježbi, razvalimo se, 15 minuta i to je to. Ajmo. 3, 2, 1, time. Last one. Posljednja, bravo. Kaže, 3, 2, go. Ajmo ga sad zadat. Tu. Ideš naprijed, ideš naprijed, ideš naprijed, ideš nazad. Ajmo. Drži. Nema stajanja, nema mi sad stajati. 10 sekundi. Još. 5, 4, 3, 2, 1. Fantastično. Ola bebe, trijesno. Fantastično. To bi bilo sve za današnji level up. Ajmo jedan samo prijetklon. Zadnju lož da istignimo. Uhvat se za prste. Nemoj cimati. Udahni fino. Gore ruke. Udahni. Dole ispuši još jednom. Draga moja raja, to bi bilo sve za današnji level up Tabatu. Budite mi pozdravljeni i samo level up your body, level up your mind.